Onaj ko se vrati ostaće, onaj ko nije nikada neće ni doći da živi u predratno mjesto življenja, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i ističe da je ista situacija na svim stranama bez obzira na floskule o tom nekom povratku. Sad se vidi ovdje da u Bihaću samo 50-ak kuća ima srpski ovdje i da troje djece uči vjeronauku, a da je bilo 12.000 Srba prije 1991. godine. Trebamo, naravno, bilo i mjesta gdje su bili Bošnjaci u značajnom broju mjestima u danas Republici Srpskoj, ali realnost je nešto sasvim drugo. Desilo se to što se desilo. Ja volio da se nikada nije desilo. Ja volio da se nije desilo ni 1941. a pogotovo 1991. i 1995. A realnost je ta da su ljudi organizovali svoje živote na drugim mjestima, gdje njihova djeca imaju svoje školske drugove, žene se i junaju. Možemo samo da uradimo da svi slobodno mogu doći na ta mjesta, rekao je Dodik novinarima u Bihaću. Pa evo, ja ovdje isto tako pozdravljam činjenicu da niko nije ometao ovaj skup nas ovdje, ko što ni mi ne trebamo u Republici Srpskoj, ni bilo ko gdje da ometa bilo kakve skupove koje organizuju i drugi predstavnici naroda. Moramo da se naviknemo i prepustimo obilježavanje stradanja ljudima koji to žele i hoće da urade. A što se tiče povratka, očigledno moramo da sjedemo i da to jasno kažemo da je taj proces završen, da u tom pogledu nema više prostora za tako nešto. Na mnogim mjestima u Republici Srpskoj gdje su obnovljene kuće međunarodnim programima Bošnjaka, oni su to naravno prijavili se do povrataka, poslije prodali, a to možete da vidite i u Federaciji gdje Srbi isto tako se vraćali. Povratak se ne može pojačati nasiljem, već mora biti dobrovoljan. Očigledno je da je ta dobrovoljnost 20 godina nakon rata gotovo upitna, završava Dodik.